Poštovani kolege, predstavnici medija, dobar vam dan, dobrodošli na ovaj početak Adria Tura. Još jako malo nas zapravo dijeli od početka ovog mega spektakla na terenima sportskog centra Višnjik. Na centru će dakle zaigrati neke od najvećih teniskih zvijezda današnjice koje ovdje u Zadru okupio Novak Đoković. Kao što znate, Adria Tour je humanitarno-sportski spektakl, događaj koji je Novak pokrenuo kako bi popularizirao sport, ali pomogao onima kojima je pomoć najpotrebnija. Suorganizator Adria Toura u Zadru naravno je i Hrvatski teniski savez, a dio sredstava od prodaje ulaznica namijenjen je izgradnji Nacionalnog teniskog centra u Zagrebu. Pozivam sada da nam se obrati predsjednica Hrvatskog teniskog saveza Nikolina Babić, direktor Adria Toura Đorđe Đoković i direktor Adria Toura u Zadru Goran Ivanišević. Naravno, za početak bih zamolio gospođu Babić da nam kaže možda nekoliko riječi o temi koja nas trenutno dosta sve zanima, a to je što je organizator ovdje poduzeo vezano uz epidemiološke mjere. Dobar dan svima, dobrodošli u Zadar na Adria Tour. Prvo ću reći da smo izuzetno sretni i ponosni da danas u Zadru u Hrvatskoj možemo ugostiti najveće igrače tenisa i da je Zadar i Hrvatska ovaj vikend centar tenisa u svijetu koji će prenašati više od 110 zemalja i na toj organizaciji da se zahvaljujemo obitelji Đoković, Noletu, bratu i naravno našem Goranu Ivaniševiću na velikom doprinosu da Adria Tour bude u Zadru i u Hrvatskoj. S obzirom na ovu tešku situaciju koja je u konačnici s jedne strane i pomogla da danas smo u Zadru i da smo u Hrvatskoj, jer danas bi igrači vjerojatno bili na nekim drugim turnirima, to je prilika da se okupilo, da krenu igrati, da krene se i na koncu tenis dalje ovoga razvijati, ali s obzirom na situaciju mi se držimo normalno svih mjera koje su propisane prema civilnom stožeru epidemioloških mjera, tako da sve evo i sada pozivam gledatelje koji će doći na stadion da se drže uputa i u konačnici svako prvenstveno mora paziti prvenstveno na sebe pa onda i na sve oko sebe. Hvala lijepo, ali evo jedan segment ste zapravo i spomenuli. On se tiče dakle slike koja će iz Zadra otići izvan Hrvatske. Koliko mislite da će ovo značiti za promociju hrvatskog tenisa, a možda da malo i proširimo taj vidik, koliko će to značiti za promociju Hrvatske? Pa uvijek nakon svakog velikog eventa, pa i Davis Cup kada smo imali ovdje, popularizacija, interes za tenisom ogromno raste i to je prilika, evo vidimo i ovi svi sportaši, i Novak, i Goran, i svi dečki koji su ovdje, vrlo su susretljivi, jednostavni, žele se približiti i djeci, i u slikanju, i u autogramima, što u konačnici uvijek imamo nakon takvih eventa puno više interesa za upise djece u tenis škole i da se počnu baviti tenisom. Vidjeli ste i ovdje da smo imali otvaranje i ovog nacionalnog regionalnog teniskog centra, što je infrastruktura izuzetno, izuzetno bitna i Dalmacija je dobila centar gdje će se rađati i graditi novi tenisači, tenisačice i novi Fed Cup i Davis Cup budući igrači. Samim time, druga faza nam je otvaranje teniskog centra nacionalnog u Zagrebu, bez kojeg tenis ne može, nema budućnosti, nema razvoja. Ako bi svi voljeli ovo vidjeti dalje u Hrvatskoj i druge invente, treba apsolutno dobra infrastruktura. Evo, to je daljni cilj i prodaja karata koja će ići, ide u namjenu projektiranja nacionalnog teniskog centra u Zagrebu i nadamo se u naredne dvije godine da ćemo se tamo vidjeti na otvorenju i na nekakvom lijepom eventu. Hvala lijepo. Kada govorimo o sportskom aspektu ovog natjecanja, mislim da nema pozvanje osobe Gorana Ivaniševića da nam kaže nekoliko riječi, možda malo i o konceptu, o nekim posljednjim detaljima, posljednjim informacijama vezano uz taj dio. Dobar dan svima. Pa evo sad napokon možemo kompletirati osmoricu veličanstvenih, ajmo ih tako nazvati. Imamo 6 svjetskih zvijezda, prvog tenisača na svijetu, Novak Đoković, Aleksandar Zverev, Grigor Dimitrov. Imamo Rubleva koji je stigao danas i imamo Marina Čilića i Borunu Ćorića. Imamo dvojicu
srpskih tenisača, Danila Petrovića i Peđu Krstina, koji su kroz, ne bih rekao kvalifikacije, kroz pozivni turnir izborili mjesto da igraju s njima zasluženo. Tako da imamo 8 odličnih igrača i očekuje nas interesantna 2 dana i jedan vrhunski tenis. Ako gledamo u Beogradu da niko nikoga nije štedio i bio je zbilja vrhunski tenis. Tako da što se toga tiče, možemo očekivati 2 prekrasna dana tenisa. A ovo drugo, naravno, malo je bilo stresno biti direktor, ali sve u svemu želio bih se zahvaliti obitelji Đoković, Novaku, vizionaru ovoga, Đoletu, koji je to sve uspio spojiti i zbilja organizira vrhunsku predstavu u Beogradu i nama da šansu da ovdje u Zadru se pokažemo u pravom licu i da probamo nadmašiti ono što smo vidjeli protekli tjedan, tako da ćemo se truditi, ja mislim da će sve proteći u najboljem redu. Hvala lijepo. Đorđe, vi ste direktor cijelog Adria Tura, ovo je drugi turnir u nizu koji se održava. Koliko je to izazov u ovim vremenima skupiti toliko ljudi iz inozemstva, što znamo zbog epidemioloških mjera možda i nije toliko jednostavno. Koliko je to za sada vama izazov, koliko zadovoljstvo? Definitivno je veliki izazov. Imali smo jedan jako kratak vremenski period, pre svega u Beogradu i ovdje u Zadru. Znate, da nema ovog virusa, verovatno, kao što smo rekli, ne bi Adria Tour postojao, ali smo zahvalni definitivno na prilici. Ovom prilikom se zahvalio i Teniskom savezu Hrvatske, Vladi Republike Hrvatske i gradu Zadru što su nas ugostili u ovom prelepom centru, u prelepom gradu. Za sad, eto, pripreme teku u najboljem mogućem redu i jako smo zahvalni na svojoj pomoći. Imamo neke od najboljih tenisera sveta i stvarno očekujemo jako kvalitetan tenis i veliki spektakl. Hvala vam lijepo. Evo, toliko za ovaj prvi dio ovog davanja izjava. Naravno, vrlo brzo na red će doći i sami tenisači, pa ostanite ovdje s nama jer odmah krećemo sa nastavkom programa. Hvala lijepo.